Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Bez granica. Evo što donosimo. Obilježen je svjetski dan cerebralne paralize. U Vinkovcima predstavljen novi oblik terapije za oboljele. Kako bi se podigla svijest građana o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, svake godine u listopadu se obilježava Dan bijelog štapa, pomagala koji je produžena ruka slijepim osobama. Društvo multipla skleroze Vukovarsko-srijemske županije u Županji obilježilo Nacionalni dan bolesti s 1000 lica. Vukovarsko-srijemska županija i ove godine osigurala pomoćnike u nastavi učenicima s teškoćama u razvoju. Bili smo na radionici izrade bilja koju su kroz projekt R2 jednako S2 odradili učenici osnovne škole Josipa Matoša iz Vukovara. Obilježen je svjetski dan cerebralne paralize. Često smo u emisiji Bez granica donosili priče upravo o osobama s cerebralnom paralizom, o njihovom položaju u društvu, diskriminaciji s kojom se susreću, no i o njihovim hobijima i malim životnim radostima u kojima uživaju. Usprkos tome što život prema njima nije bio blag, ljudi oko njih često nisu imali razumijevanja. Povodom ovogodišnjeg svjetskog dana, predstavnici udruge Trn, koja okuplja osobe s ovom dijagnozom i njihove obitelji, predstavili su novu terapiju za oboljele. Na svjetski dan osoba s cerebralnom paralizom predstavnici udruge koja na području Vukovarsko-srijemske županije okuplja osobe s ovom dijagnozom odlučili su upoznati svoje članstvo s mogućnostima terapija putem specijaliziranog odjela. Ovo odjelo služi kao pomoćni medicinski uređaj za pedijatrijske i odrasle korisnike s cerebralnom paralizom, multipla sklerozom, moždanim udarom i drugim neurološkim poremećajima. Ove godine je tema recimo pristupačnost tehnologije i napredne tehnologije u pomoći liječenju, ne liječenju, nego u stvari olakšavanju poteškoća koje cerebralna paraliza donosi, tako da smo ovaj puta odlučili isto jednu prezentaciju upriličiti za naše članove. Predstavljeno odijelo je dizajnirano za cijelo tijelo, a osmišljeno je za ublažavanje napetih spastičnih mišića i boli koju simptomi spastičnosti izazivaju. Odijelo radi putem tehnika neurostimulacije. 58 elektroda šalju blage, neprimjetne električne signale zahvaćenim područjima po cijelome tijelu, stvarajući prirodni odgovor koji pomaže mišićima da se opuste i kreću prirodnije. Priliku za isprobati ga imao je član udruge Marko Mađar. Bio sam jako uzbuđen prije tretmana, a što se tiče rezultata, pa primijetili smo ja i moja obitelj da bolje hodam, bolje mi je desna ruka, fleksibilnija, osjećam se bolje, nekako sam opušteniji i tako. Markova majka Đurđica ističe da su rezultati bili vidljivi već nakon prvog tretmana koji traje 60 minuta. Jučer smo bili na drugom tretmanu, sinoć znači vidjeli smo veliki pomak. Ono što moram reći, terapije se plaćaju, samo odjelo je jako skupo, ja sad neću govoriti o cijenama i o tome, znači nepristupačno je, ali ono što mogu reći, drago mi je da tako nešto postoji, drago mi je da tehnologija napreduje. Cilj je, ističu Trnovci, pružiti svima šansu da isprobaju ovo odijelo te procjene do koje mjere za njih ima učinka. Odijelo može isprobati svatko tko je zainteresiran po principu od tri terapije. Prva terapija se ne plaća, druge dvije se plaćaju. Tako da nije izvedivo. Radi se upravo na tome kako bi se vidjelo da li to odijelo nekome pomaže jer je jako skupo. Ukoliko ne pomaže, znači nema smisla kupovati. Država nije maćeha prema osobama s invaliditetom, dodaje Mađar. Preko HZZO-a mogu dobiti i kolica i ortoze i neka druga pomagala, no ipak činjenica je, dodaje ona, da sve što je bolje i kvalitetnije se plaća, a mnogi zato nemaju dovoljno sredstava. Ono što nas guši je ta birokracija. Znači, za jedna kolica mi moramo otići kod svog liječnika, čekati red, dobiti uputnicu za, ne znam, fizijatra, ortopeda koji propisuje to, pa idemo kod svog liječnika po, mi kažemo, doznake koje nosimo na odobravanje. Znači, to je jedan proces koji traje, događaju se odbijenice, u konačnici se pomagalo odobri. Znači, nepotrebna birokracija.
Iskustva zato i razmjenjuju na druženjima i sastancima unutar udruge, no osnovani su i s drugim ciljem, a to je izaći iz anonimnosti, izaći iz svojih kuća, pokazati da su ovdje, da su dio zajednice i da zaslužuju da im se pruži šansa. Naš glavni cilj je da naši članovi budu sretni, da im malo uljepšamo ove dane, da ih izvučemo iz kuće, da im možda omogućimo nekakve pristupačne terapije, da im olakšamo svakodnevne probleme. Ono što može udruga, mi ne možemo mijenjati sustav, niti očekujemo velike promjene, ali mali koracima možemo olakšati njima svakodnevnicu, a to je nama u stvari puno. A puno im znači i potpora koju dobivaju iz gradske uprave. Udruga Trn vrlo brzo se, kao mlada udruga, prometnula u jednu od najaktivnijih i najvidljivijih u zajednici, i kao organizatori i kao sudionici, ističe i vinkovački gradonačelnik koji je nazočio na obilježavanju njihovog dana. Udruga Trn, evo već sve ovo vrijeme odlično radi, ima puna potpora i nadam se da će što više ovakvih noviteta doći i olakšati svima život praktično, jer koliko čujem ima dobrih strana, pa nadam se da će i drugi se okušati u tome i da će im učiniti život lakšim. U svijetu živi više od 17 milijuna osoba s cerebralnom paralizom, uz potporu od 350 milijuna članova obitelji, prijatelja i članova organizacija. Sa svojim obiteljima i dalje se susreću s diskriminacijom i neprihvaćanjem šire zajednice. Zbog toga se u cijelom svijetu 6. listopada obilježava Svjetski dan cerebralne paralize s ciljem osiguravanja i uživanja punih prava, pristupa i mogućnosti za sve osobe s ovom dijagnozom. S ciljem podizanja svijesti građana o specifičnim potrebama slijepih i slabovidnih osoba, ali i obavezama zajednice prema njima, svake godine 15. listopada obilježava se Dan bijelog štapa. Bijeli štap je produžena ruka slijepe osobe, a sve što je izvan dosega štapa je opasnost za osobu i velika nepoznanica. Republika Hrvatska se pridružila mnogobrojnim zemljama u obilježavanju Međunarodnog dana bijelog štapa 15. listopada 1996. godine, kada je taj dan prerastao u Međunarodni dan slijepih osoba. Prema podacima Hrvatskog registra osobama s invaliditetom Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u 2022. godini registrirano je 20.526 osoba s oštećenjem vida, što čini 3,3% ukupnog broja osoba s invaliditetom. Pa ja bih se pohvalio da se broj smanjuje. Ja sam sretan kad imamo što manje slijepih u našoj županiji. Ja ću vam samo reći primjer od 2010. kad sam ja preuzeo udrugu, imali smo 260 članova, danas ih imamo na županiji 190. Među članovima je i Zora Bjelanović. Rođena je kao kratkovidna osoba. S vremenom joj je vid oslabio i stanje se pogoršalo. Umirovljena je zbog toga. S vremenom to kako gubite vid, tako se i navikavate. Tako da sam ja s time, mislim, zadovoljna što mogu sama sebe poslužiti, da mogu se, mislim, kretati, i svakom sam zahvalna kom je prišao u pomoć. Inicijativa za korištenje bijelog štapa kao zaštitnog znaka slijepih osoba u prometu pokrenuta je još 1930. godine. Nakon Drugog svjetskog rata, takozvani dugi bijeli štap počinje se primjenjivati kao pomagalo za kretanje slijepih. Ako vi želite mene pitati da li vam mogu pomoći, naravno da možete, ali otkud ja znam koga vi pitate? Bitno je da ste vi mene dotaknuli rukom, da znači se vi obraćate meni. Kada ostvarite kontakt, uvijek imajte na umu. I što preporučavam svakome onome ko želi pomoći tako, na taj način, da nikad ne uzima slijepu osobu za ruku nešto, nego neko kaže slijepoj osobi nek se prihvati za njega, da li će to biti za lakat ili za rame, nebitno, i preći preko ceste. Evo, to je jedan osnovni pristup slijepoj osobi. S tehničkim pomagalima koje koriste uz bijeli štap upoznali su i građane, no isto tako i s radovima koji su nastali na njihovoj kreativnoj radionici. Uglavnom ih zanima pomagala, ih zanimaju kako funkcioniraju govorne jedinice, kako se oni snalaze, jel, u svakodnevnom životu, i zanima ih
kako slijepi uopće radi. Naše kreativne radionice uglavnom se svode na rad sa glinom i nekim drugim materijalima, pa im uvijek bude zanimljivo kako netko sa bez vida može stvarati takva djela. A ova izložena mnogi su poželjeli imati, pa su u ovoj kutiji ostavili dragovoljni prilog u znak poštovanja prema vrijednim rukama ovih ljudi koji su danas potvrdili da ako ne vide, nisu nevidljivi. Obilježen je i Nacionalni dan multiple skleroze, a oboljeli s područja Vukovarsko-srijemske županije ovoga puta obilježili su ga u Županji. I ovom prigodom liječnici i specijalisti održali su predavanje za oboljele kako bi ih upoznali s njihovim pravima, no i s mogućnostima liječenja i držanja bolesti pod kontrolom. Multipla skleroza je kronična neizlječiva upalna bolest središnjeg živčanog sustava, što znači da upalna oštećenja mogu zahvatiti veliki i mali mozak, moždano deblo i kralježičnu moždinu. MS se javlja u svim životnim dobima, najčešće između 18. i 50. godine. Subjektivne smetnje osjeta, smanjenje oštrine vida, gubljenje snage u jednom ili više ekstremiteta, poremećaj ravnoteže i vrtoglavice tek su neki od mogućih simptoma. Radovan je dijagnozu saznao prije 10 godina. Kod mene se to vrlo brzo uspostavio. Ja sam negdje u drugom mjesecu završio u bolnici, u petom sam već dobio dijagnozu. Međutim, samo što je kod nas to onda bilo, nije si imao pravo na liječenje i tako da sam 6 godina čekao pravo na liječenje da bi mogao ostvariti. Trebao sam imati, ne znam, 2 relapsa u 6 mjeseci, ja mislim tako nešto, da bi ostvario ta prava. Međutim, ja nisam imao i tako da 6 godina je to tako išlo i ja dobio sam nakon 6 godina pravo na liječenje. S obzirom na širok spektar simptoma, MS zovu bolest s 1000 lica. Rezultati mnogih današnjih istraživanja upućuju na to da je multipla skleroza autoimuna bolest, koja nastaje djelovanjem čimbenika okoline, ali i utjecajem genetske sklonosti. Žene oboljevaju 2 puta češće od muškaraca. Marijana iz Bogdanovaca kaže da je prije nego joj je dijagnosticirana bolest, nije niti znala što je to MS. Znala sam samo za Anđu Marić oboljelu od multiple, tako da nisam imala pojma u stvari sa čim se susreće. To prvo sam se šokirala kad vidiš u biti sve ostaju nepokretni sa pomagalima. Međutim, sam se ja nekako s tim izborila. Društvo multiple skleroze Vukovarsko-srijemske županije, čiji su Radovan i Marijana članovi, obilježilo je u okolici Županje Nacionalni dan multiple skleroze, koji inače datumski pada na 26. rujna. Ovo je važan dan da se razmijene iskustva oboljelih, da se podigne kvaliteta oboljelih od multiple skleroze. Poruka da MS nije izlječiva, ali je zalječiva, odnosno progresija se može usporiti ukoliko se na vrijeme i adekvatnom terapijom liječi, poslana je i ovog puta s županjskog druženja. Obilježavanju su nazočili i liječnici specijalisti, održavši edukacije za osobe oboljele od multiple skleroze. Moje predavanje ovdje malo ću do njih približiti pomagala, da znaju šta imaju, koje su mogućnosti, iako oni većina imaju pomagala, dosta često nekad ta pomagala je neadekvatna ili se neadekvatno koriste. Između ostalog, s takvim pacijentima najviše radim tehniku miofascijalne relaksacije. To je manualna tehnika koja se radi na vezivnom tkivu, odnosno fasci, koja je iznimno bitna u čovjekovom tijelu kao inteligentni omotač i daje kao tehnika određene i odlične rezultate. I ja sam nekako osjetila potrebu kao pojedinac da se prijavim kao volonter u udruzi i na taj način pomognem oboljelima. Inače, Društvo multiple skleroze Vukovarsko-srijemske županije osnovano je u Vukovaru upravo s ciljem pomoći unapređenja liječenja, istraživanja i zaštite osoba oboljelih od ove bolesti. Svi smo mi posebni, svi mi imamo različite probleme, nemamo svi iste probleme. Društvo se tu trudi, mi pomažemo kroz uslugu osobne asistencije, kroz uslugu gerontodomaćice, gdje našima teško pokretima i nepokretima dobiju članovi uslugu preko nas i trenutno društvo ima 45 zaposlenih, znači 40 osobnih asistenata, 2 gerontodomaćice, 2 udruzi i vozača. Lijek za liječenje MS-a ne postoji, istraživanja ove bolesti nikada
da ne prestaju, a eksperimentalne terapije provode se stalno s ciljem pronalaska lijeka koji bi što dugotrajnije bio učinkovit za sprječavanje pogoršanja bolesti. Tjelovježba, zdrava prehrana i općenito zdrav način života pokazali su se bitnim faktorima za liječenje multiple skleroze. Inače, uz Nacionalni dan multiple skleroze koji se obilježava 26. rujna, 31. svibnja, obilježava se svjetski dan ove još uvijek nedovoljno poznate bolesti. I ove školske godine Vukovarsko-srijemska županija, zahvaljujući projektu Socijalna kohezija jednake mogućnosti, integracija učenika s teškoćama u razvoju u sustav obrazovanja, osigurala je sredstva i potpisala ugovor o radu sa 63 pomoćnika u nastavi i 3 stručna komunikacijska posrednika s ciljem pružanja podrške u nastavi za 79 učenika s poteškoćama. Projekt je vrijedan 3 milijuna kuna. Bespovratna sredstva u visini od 15% osigurana su iz državnog proračuna, a 85% iz Europskog socijalnog fonda. Projekt traje jednu školsku godinu. Dakle, prošla školska godina je bilo 59 učenika obuhvaćeno, ova školska godina 79 učenika. Za ovu školsku godinu 2022. i 2023. značajno je reći glede ovoga projekta da smo imali veći broj prijava koje su riješene zahvaljujući projektnom novcu i potpisanim ugovorom o radu sa 63 pomoćnika u nastavi i 3 stručna komunikacijska posrednika. I izuzetno mi je drago da se i ove godine smo uspjeli aplicirati na ovaj projekt i uspjeli proći. To će i roditeljima i djeci biti velika pomoć. Pomoćnici u nastavi, kako je istaknuto, prošli su edukaciju. Gdje ipak moraju biti kompetentni i na taj način educirani da rade sa takvom djecom, što je i obavljeno. Pomoćnici su educirani, rade sa djecom s poteškoćama u razvoju u 31. školi koji je također partner na projektu. Kao što su župan i pročelnica rekli, hvale vrijedan projekt koji svake godine ide, evo skoro pa recimo 10. godina. Time je osiguran kontinuitet pružanja pomoći u nastavi djeci s poteškoćama i omogućena im kvalitetna integracija u odgojno-obrazovni sustav. Dodajmo još da Vukovarsko-srijemska županija kao prijavitelj i nositelj projekt sufinancira s 5%. Osnovna škola Josipa Matoša u Vukovaru jedina je samostalna škola na području Vukovarsko-srijemske županije za učenike s razvojnim teškoćama. Ovo je jedina škola koja nema problema s brojem upisanih učenika jer, nažalost, broj djece s nekim oblikom teškoća u razvoju sve je veći. Sudjelovanje u raznim projektima za polaznike ove škole znači puno jer svaki projekt doprinosi njihovoj integraciji u zajednicu. A jedan od njih je prekogranični projekt R2 jednako S2 u okviru kojega su odrađene razne aktivnosti, a jedna od njih je radionica izrade bilje. Moraš veliku, e bravo, evo vidi, e točno to. Evo ga i odnijećeš unutra. Filipe, ti si idući. Biljka po biljka i uz vrijedne ruke posude su uskoro bile pune, a začinsko bilje i povrće uz pažljivu brigu i zalijevanje uskoro će pokazati svoj puni sjaj. Nakon odslušanih predavanja o začinskom bilju, njegovim svojstvima, načinima sadnje i uzgoja, došlo je vrijeme i za praktični dio nastave. Nešto smo posadili, nešto smo od povrća i presadili. Djeca su bora koja budu sudjelovali u samoj proizvodnji. Imaju obavezu da dođu obići, da zaliju, da vode računa o tome, pa ćemo kad bude gotov proizvod to koristiti u školskoj kuhinji. Sudjelovati u nečemu kao što je sadnja i uzgoj biljaka od početka do kraja, nešto je što većini djece donosi zadovoljstvo i pomaže u izgradnji samopouzdanja. Uvjerila se u to i Aleksandra, majka čije troje djece pohađa školu Josipa Matoša u Vukovaru. Moje djece je jako interesantno, da budem iskrena, moja djeca samostalno imaju svoje vrtove koji rade sami i od sadnje kad krene oni jako budu sretni, veseli, polevaju, najsretniji budu kad salata i bilo što drugo naraste, kad oni to uberu. Ja volim sadi.
Voliš sadit? Voliš? Tvoj leva. Šta još? Tvoj uba. Ubra da jedeš, jel' tako? A djeca su najsretnije kada sve ove poslove obavljaju uz podršku svojih bližnjih. Roditelji su sudjelovali na edukaciji i predavanjima i danas smo se svi skupili da i oni pomognu i uz potporu djece da budu tu kao njihova nekakva potpora i ohrabrenje. Roditelji su koji su sudjelovali u edukaciji dobili na poklon plastenike, pribor za sadnju, male kaljeve, zemlju, dobili su sjemenje pa su to kod kuće mogli raditi. Radionica o začinskom bilju održava se u okviru projekta R2 jednako S2. Riječ je o projektu u kojem osnovna škola Josipa Matoša Vukovar sudjeluje zajedno s partnerima iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore, a ime projekta dolazi od skraćenica ključnih riječi jednakost, poštovanje, prava, društven i zadovoljstvo. A upravo tako žele se osjećati sve osobe s invaliditetom. Radionica o začinskom i ljekovitom bilju pružila im je taj osjećaj. Djeca su jako bila zainteresirana i nisu se igrali, jako su to ozbiljno shvatili, tako da evo, jako smo zadovoljni, mislim da će im vrtlarenje dobro ići. Cilj projekta je u stvari osnažiti naše djece s teškoćama u razvoju, odnosno njihove roditelje, podići neku tu socijalnu komponentu u njihovom životu, isto tako i zdravstvenu, kroz razne projektne planirane aktivnosti. A jedna od odrađenih aktivnosti odnosila se i na edukaciju za izradu svijeća. Djeca su pripremila naljepnice, ukrasne trakice, šljokice i sve ostalo potrebno kako bi krajnji rezultat bio zadovoljavajući. Nama je u interesu to da i našu djecu koja su ujedno i naši učenici, odnosno djeca naših roditelja, želimo da se oni na neki način uključe u te aktivnosti. Naravno da i kasnije, dakle po završetku projekta, ali po završetku i školovanja, isto tako da postoji mogućnost da se i naša djeca bave istim tim stvarima. Tijekom projekta zaposlili smo 3 osobe, omogućili još jednu skupinu produženog boravka djece s teškoćama u razvoju i pritom otvorili radno mjesto novo. Tako da evo, opremili smo naravno i školu određenom informatičkom opremom, tako da je sve usmjereno da projekt bude uspješan do kraja. Dodajmo da su uz osnovnu školu Josipa Matoša Vukovar partneri na projektu i Agencija za razvoj općine Tešanj i Centar za djecu i odrasle s posebnim potrebama Zeničko-Dobojskog kantona iz BiH, te Udruženje za pomoć osobama ometenima u psihofizičkom razvoju iz Crnogorskog Nikšića. Jedan od ciljeva projekta je i povećati svijest o socijalnoj brizi i inkluziji djece s teškoćama u razvoju i njihovih obitelji u društvo. Nažalost, to se vidi i po broju upisanih učenika, djece s nekim oblikom razvojnih teškoća sve više, a uključiti ih u aktivan život zajednice svima bi trebao biti cilj. Poštovani gledatelji, toliko u ovoj emisiji. Hvala vam za pozornost. Budite s nama ponovno za mjesec dana. Do tada, doviđenja.